Kada vidimo osobu koja koristi kolica, često želimo pomoći, ali dobre namjere nisu uvijek i ispravan postupak. Pogledajmo nekoliko jednostavnih primjera kako ne treba i kako zapravo treba postupati prema osobama koje koriste kolica. Korisnica kolica sa pratnjom dolazi, a osoba koja ih dočekuje na vratima se obraća pratiocu, a ne osobi sa invaliditetom. Dobar dan. Hoću moći proći? Može. Mogu proći, a mogu sama i da pričam, hvala. Ne razgovaraj s pratiocem umjesto s osobom koja koristi kolica. Osoba je tu i obraćaj se njoj direktno. Jednostavna komunikacija je dovoljna. Dobar dan. Izvolite. Jesu vam dovoljno široke vrata? Možete? Hvala. Guranje kolica bez pitanja. Osoba u kolicima se kreće ulicom. Druga osoba priđe i počne gurati kolica u pogrešnom smjeru, a korisnica kolica je neugodno iznenađena i gubi kontrolu. Čekaj, pomoći ti ja. Stante, ne idem ja tam. Neka, ajde. Ne guraj kolica bez pitanja. Kolica su dio ličnog prostora. Prvo pitaj možeš li pomoći. Korisnik kolica upravlja svojim kretanjem i zna gdje ide. Jel ti mogu neka pomoći? Može, hvala, uzmi, taj telefon malo. Aha, malo pitan, sad ćemo. Hoćete desno ili lijevo? Desno. Ne traži. Naslanjanje na kolica. Osoba se nalazi u društvu među kojima su i osobe sa invaliditetom. U toku razgovora, dok priča, opušteno se naslanja na kolica. Korisnik kolica se osjeća neugodno i pokušava se pomjeriti. Kolica su dio ličnog prostora, nisu naslonjač. Uvijek drži normalnu distancu i poštuj lični prostor i granice, baš kao i svakom drugom razgovoru. Dvije korisnice kolica opušteno razgovaraju, dok osobe koje nailaze napadno gledaju, okreću glavu, šapuću i komentarišu. Ne da, dođe niko. Nemoj gledat. Osobama koje koriste kolica nije potrebno sažaljenje. Postoji drugačiji izbor poštovanja, razumijevanja i ravnopravnosti. Osobe sa invaliditetom nisu drugačiji. Normalno ponašanje i razgovor ruše predrasude. Ne zaboravi. Podrška počinje pitanjem. Ne diraj kolica bez dozvole. Poštuj lični prostor, ne pretpostavljaj. Invaliditet nije poziv za sažaljenje. Razgovaraj, slušaj i pokaži poštovanje. Jer različitosti nas ne udaljavaju, predrasude to čine.